Dragi moji učenici, stigli smo do 10. Božje zapovjedi. Ne poželi nikakve tuđe stvari. 10. Božja zapovjed upotpunjuje 7. i 9. Božju zapovjed. Zašto? Jer govori o pohlepi za tuđim dobrima. Pohlepa je nezasitna želja za bogatstvom. Čovjeka može odvesti u krađu, grabež, gramzivost, prijevaru. U ovoj zapovjedi Bog nas poziva i na darežljivost, spremnost na dijeljenje i brigu za druge. Darežljivost nas odvaja od sebičnosti i pomaže nam u stvaranju bratskih i sestrinskih odnosa. Zapišite u svoju bilježnicu. Darežljiv. Dijelim i svoja dobra, ali i svoje vrijeme, radost, ali i tuđu patnju, tugu. Podijeljena tuga je upola manja, a podijeljena sreća je duplo veća. Kad to napišete, pokrenite ponovno video. Što je pohlepa, što je zavist, a što ljubomora? Pohlepa ili gramzljivost ili požuda očiju je neuredna želja za posjedovanjem i gomilanjem bogatstva. Želja za posjedovanjem onoga što je tuđe, što pripada drugome. Zavist je jedan od glavnih grijeha. To je žalost pred dobrom drugoga i neumjerena želja da to dobro prisvojimo, makar i nepravedno. Ljudi je često poistovjećuju s ljubomorom, što ona zapravo nije. Trebamo se boriti protiv nje dobrohotnošću.